Dobar vam dan, dragi gledatelji, i hvala vam što ste s nama uz svakodnevno, jer će vam danas opet biti zanimljivo i korisno i poučno. Mi smo u goste pozvali dragu profesoricu doktoricu Mirjanu Lenček s odsjeka za logopediju Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. Hvala vam. Ja. Pričat ćemo o disleksiji, u čemu doktorica Lenček zapravo ima sva znanja koja nama mogu zatrebati i možemo pitati baš sve što bismo željeli znati o disleksiji. Riječ je zapravo o jednoj prilično učestaloj pojavi. Kažu da čak 40% djece u Hrvatskoj ima teškoća s učenjem, a da se 30.000 njih bori s disleksijom. Je li to točan podatak? Da, velik je postotak. Možda sad je teško u granicama točnih definicija reći jesu li brojke one koje odgovaraju, ali svakako je nekako, evo, podaci u svijetu govore o 5 do 10% školske populacije djece, pa onda zavjerovati da je toliko i u Hrvatskoj, nema razloga da sumnjamo u to. Da bude drugčije. I, dakle, još jedan veći broj djece koje zapravo imaju, jednu ću reći, širi problem, on se odnosi na teškoće učenja. Disleksija sama po definiciji ulazi u fenomen teškoća učenja. Ali to je samo jedan dio, jel? Tako je, ali tu ulaze i disgrafija, dakle ulazi i diskalkulija, ulazi i dispraksija, jezične teškoće i po nekim definicijama ona djeca koja imaju ADHD ili ADD poremećaj, odnosno hiperaktivnosti i poremećaj pažnje. Su učešće zapravo... Sudjeluju u toj grupaciji djece s teškoćama učenja. Pa evo, kažem, veliki zapravo, vrlo često se i poistovjećuje disleksija sa teškoćama učenja, iako teškoće učenja jesu jedan krovni termin koji uključuje ove druge probleme. A disleksija je zapravo jedan dio ove priče i ne mora nužno. Sad smo nas dvije nešto malo časkale prije početka emisije, pa smo došli do zaključka da postoje podaci kako zapravo čak 75% djece koja imaju problem s disleksijom imaju i onaj s matematikom. A vi kažete da ne mora nužno biti tako. Tako je. Zapravo jako je nezahvalno reći o postotku. Definicije tu odvajaju, dakle neke službene koje iskazuju stavove pojedinih zemalja. Međutim, vrlo je učestalo zapravo da se zajedno sa problemima čitanja i pisanja jave problemi u matematici, između ostalog iz razloga toga što matematika sama po sebi uključuje i nešto što je dio jezika, matematičkog jezika. Problem u čitanju i pisanju jest isto tako dio problema koji se odnosi na jezik. Ali morat ćemo prije ipak objasniti što je zapravo disleksija i kakav problem, o kakvom je poremećaju riječ, da bismo razumjeli ovaj drugi dio. Da, evo, ovaj dio koji sam započela se zapravo odnosi na to. Dakle, disleksija jest nešto što je jezično utemeljeno, pa je tu ta zajednička poveznica svega ovog sa i diskalkulijom i sa drugim teškoćama učenja. Ali definicija disleksije zapravo kaže da se radi o jednoj različitosti u načinu mozgovnog funkcioniranja koja kao, evo, rezultat ili ishod toga što ne funkcionira sve tako kao kod svih ostalih ima probleme naročito u čitanju i u pisanju. I ono što zapravo veže onda i tu disleksiju kao takvu različitost jest i diskalkulija kao problem u matematici, jer matematika je isto dio, kažem, matematičkog jezika, je dio jezika općenito. I kodiranje, dakle prevođenje nekih simbola, to su s jedne strane slova koje idu u glasove, a s druge strane u matematici simboli koji se odnose na matematičke simbole, prvenstveno brojevi, odnosno brojke koje prevodimo u količine i na taj način zapravo tu nastaje ta veza koja kaže da ova djeca imaju problema i u jednoj i u drugoj, i u drugom segmentu. Da, s obzirom da u zadnjih nekoliko godina prilično razgovaramo o tome da se nekako osvijestila šira javnost i o tim teškoćama, čini mi se da se malo olakšava djeci koje imaju ovaj problem, da im se olakšava i odlazak u školu. Inače je to zapravo vrlo bolno jer djeca su brutalna, iskrena i vrlo često su djeca koja su imala ovakvih teškoća bila ismijavana. Teško zapravo djetinjstvo napravi disleksija. Da. Slažem se da je zapravo izuzetno napravljen neki iskorak u smislu sve veće svijesti o tome uopće što disleksija znači, jer evo, prije nekakvih 25 godina zapravo mislim da je bio rijetko koliko je uopće sam pojam vezao u čitanje i pisanje, pa se onda s vremenom počeo vezati, a sada je već, rekla bih, jako svijest o tome da ta djeca trebaju određenu podršku i pomoć. I ono što mi se čini jako važnim, svijest o tome da se radi o djeci zapravo uredne inteligencije. Da sve drugo možete raditi čak jako dobro i u nečem biti odlični i to su te jake strane koje treba naglašavati, ali da čitate i pišete lošije ili drugačije, ću reći na drugačiji način, da vas to obilježava.
Nažalost, naše društvo to jako vrednuje. Zapravo sva društva, uglavnom evropske civilizacije, vrednuju čitanje i pisanje i to je glavni kanal zapravo i učenja. Međutim, uz dobre prilagodbe, kažem, s obzirom na te dobre potencijale, ta djeca mogu savladati i sve ono što zapravo savladavaju druga djeca. E sad je pitanje tih prilagodbi. Sad imamo upravo taj problem prilagodbe. Uh-huh. Dakle, ja sam vas pitala koliko mogu učitelji napraviti, rekli ste jako puno. A da. S druge strane sam pitala i koliko su oni obavezni napraviti. E sad tu zapravo imamo jedan zrakoprazan prostor i jednu prilično individualnu situaciju. Prvi koraci nekakvi koji bi se odnosili na disleksiju su zapravo puno prije školovanja. Uh-huh. Kad prepoznajemo rizike. Kad prepoznajemo rizike i to je još daleko od učitelja. Međutim, onog časa kad učitelji i nastavnici dobe jedno dijete koje ima dijagnosticiranu, jedan taj veliki optimalni period je ispušten, nažalost, koji se može. U vrtićima ima puno programa koji se mogu raditi za djecu koji imaju rizik za nastanak. Bilo teškoća čitanja ili same disleksije, to su vam srodne, ali različita pojma. Međutim, nastavnici imaju ovu veliku težinu u smislu toga da u početnim razredima zapravo vrlo često moraju nadoknaditi jedan dio koji je ispušten i to je njihova odgovornost i težina tog posla zapravo vrlo velika. Loš dio je što evo nekako sustav ne obrazuje, bih rekla, u tom dijelu dovoljno nije usmjeren na to da zapravo postoje određene, pa čak i specijalizacije, dakle da postoje nastavnici koji bi bili obrazovani u toj mjeri da zapravo mogu sami raditi, ali tu su stručni suradnici, tu su logopedi u školama prvenstveno, koji zapravo u suradnji sa nastavnikom značajno mogu olakšati taj pristup. Dakle, napraviti sve one prilagodbe koje kreću od toga evo, kako uopće neko gradivo učiti, što su metode koje ne podrazumijevaju nužno čitanje i pisanje. Dakle, sve je moguće prilagoditi. Jako puno prilagodbi. Mm-hmm. Jako puno prilagodbi je dostupno. Da se djeci olakša. Koje zapravo zaista mogu i prvenstveno djeluju na onaj dio, to čitanje i pisanje neće ići glatko, da se razumijemo, oni koji imaju disleksiju imaju cijeli život. Međutim, postoje načini kako će učiti uspješnije. Ono što je posljedica, nekako bih rekla, su te teškoće učenja. Međutim, to ne mora biti. To... Ako se to sve na vrijeme otkrije i zapravo učini sve ono što bi se trebalo učiniti, onda se svladaju i te teškoće, pa ipak, naravno, uz obilje opet nekako čini mi se teškoća, malo to ide teže, ali uz posebni princip. Da, može se. Na posebne načine rada i ono što zaista jest, u našim školama postoje predviđeni. Prvenstveno ću reći individualizirani pristup, dakle to je jedan od oblika redovne nastave, ali koji zahtijeva puno truda zapravo i samog nastavnika i stručnog suradnika da se za to, točno to dijete, nekoga koje je u razredu, naprave načini koji će mu olakšati pristup pisanim informacijama, odnosno koje će on moći razumjeti i s kojih će moći učiti. Da. E sad kad bi ja pitala kako zapravo, na što trebamo obratiti pažnju i što bi trebale biti indikacije koje bi nas trebale upozoriti da dijete u što ranijoj dobi zapravo odvedemo na pravi put? Pa, pokazatelji zapravo se negdje računaju u dijelu logopedskog rada. Reći ću, jer je logopedija ona struka koja se poremećajima čitanja i pisanja, dakle disleksijom i teškoćama čitanja i pisanja bavi. Kažu da zapravo trebamo sagledavati nešto što ide od komunikacije. Dakle, od izuzetno rane dobi, od onog šestomjesečnog nadalje. Naravno, to nisu direktni pokazatelji ili neposredni. Ne treba se uspaničiti odmah. Da. To nisu, ali svakako, recimo, su zanimljivi podaci koji govore da djeca koja imaju kasnije dijagnosticiranu disleksiju često kasnije progovore. Dakle, ono što roditelji vrlo lako prepoznaju, to je, moje dijete ne govori i nije. To naravno ne znači da će sva djeca koja nisu progovorila na vrijeme imati disleksiju. Neki jednostavno nemaju primjedbi. Tako je. Razloga, ali, da. Ali evo, to je jedan od pokazatelja. Drugi, zapravo, koji roditelji ponekad prepoznaju, ponekad ne, jest kako taj jezik u djeteta sazrijeva. Dakle, mi smo naučili da dijete, nakon što progovorite prve riječi, ima nekakve male i kratke rečenice. Pa jesu li se te rečenice pojavile i kakve su? Činili dijete neke, nešto što nama bude obično zanimljivo kad su u nekoj dobi između treće i četvrte godine. Međutim, kada se to nastavi, kada vidimo da dijete govori i zamjenjuje riječi, ja ću sad reći primjer, ne znam, tražite da kaže sa četiri godine špinat, on kaže pišnata, ali na taj način mijenja i sve ostale riječi. Ponekad se desi zaista jednu, dvije ili
par riječi da govori pogrešno, ali ako je to sustavno tako, to su recimo neki pokazatelji. Ta djeca se često vrlo teško uključuju u uopće u komunikaciju, recimo u vrtićkoj grupi, teško prate ritmičke igrice, već ono što podrazumijeva slog, nekako tapkanje, rimu, pjesmice sa rimom će teško naučiti. Rima zapravo ne znači previše. Rima je nešto što se usvaja na način da prvo ide taj slog, pa onda evo nekako prepoznate, ali ona se može uvježbati, da pače, ona je vrlo podložna dobrim vježbama, ali ova djeca će to već pokazati u jeziku da imaju ta odstupanja. Mnoga djeca će vam recimo jako odbijati uoče da slušaju pričice ili da nešto ilustriraju, crte ono što zapravo svi volimo, a to je da se bave radom koji pokazuje kako barataju olovkom i papirom. Kažem, pričanje priča je nešto što roditelji zapravo rade na jedan način u kojem bi ih trebalo podučiti kako to činiti. Da, jer često i onako svoje vrijeme provode na taj način, a onda neka barem bude korisno, odnosno treba biti svrhovito, treba znati kako čitati priču. To se odnosi naravno i na odgojitelju u dječjim vrtićima. Vrlo često se priče čitaju pred spavanje, što je zapravo najlošiji model. To služi za umirivanje djece i to je jedan od pogodnih. Ali ako nema konverzacije, nema poticanja što ćemo sa tom pričom, onda to zapravo nije svrhovito na način ove rane pismenosti. I rani dio pismenosti obuhvaća i svjesnost o tome da uopće imamo knjige za čitanje, da imamo novine, što je za čitanje, kako izgledaju slova. Jel? Naša slova izgledaju malo drugačije od, ne znam, engleskog alfabeta ili tako dalje. Naše brojke izgledaju tako kako izgledaju arapske, izgledaju nekako drugačije. Jel? To su sve dijelovi u kojima roditelji mogu zapravo vrlo, ću reći, na lagan način, ako i sami čitaju. Skloni smo sad da sve radimo na računalima i da jako rijetko zapravo djeca sama kažu da ne vide ne samo u čitanju još koliko toliko, jer se novine čitaju, ali vrlo, vrlo rijetko vide nekoga da piše. A to pripada u kategoriju rane pismenosti. To su nekakvi rani znaci u kojima možete vidjeti i tu nezainteresiranost i zapravo ta odstupanja. Međutim, kažem, teško je. Roditelji se smiju zabrinuti. Dobro je ako dijete dovedu logopedu, logopedski pregledi ne bole. Jel? I dobro je ako imate sumnju. Da, ako postoji bilo kakva sumnja. Tako je, podvesti i zapravo napraviti. Mislim da je tendencija zapravo da vrtički logopedi zapravo jako nastoje raditi na tome da osvijeste roditeljima ono što su bitni parametri i da sami triažiraju djecu. Da, čak i na web stranicama Udruge za disleksiju postoji test koji roditelji mogu ispuniti, koji zapravo isto može biti indikativan. Hrvatska udruga za disleksiju je dala neke preporuke, one su recimo korisne i svakako su dobre stranice za pročitati. One sadrže neke podatke koje mogu motivirati roditelje da sami naprave neku aktivnost. U slučaju da su propustili sve ove najranije znakove, onda nekakav siromašni vokabular u vrijeme kad očekujemo već jedan priličan raspon, isto tako nešto znači. I riječnik, to je uz ovaj dio jezika, uz ovo što sam napomenula, te zamjene. Često ćete čuti kod neke djece da recimo govore u pogrešnim padežima ili govore o sebi u suprotnom rodu od onoga koje dečko govori u ženskom itd. Dakle, to su i ovaj dio manjkavog vokabulara, odnosno tog riječnika koji nije dostatan, gdje vi vidite zapravo da to djete vrlo ospitno odgovara. To jesu neki znaci koje treba imati dobro uho, ću reći sada, začuti te znakove. Međutim, onog časa kada to je nekakav prijelom, bih rekla, u odnosu na vrtićku dob, kad dolazi do onog testiranja za upis u školu, onda bih rekla da je svakako izuzetno važno da logopedi sudjeluju u toj procjeni. Naime, mnoga djeca zaista nisu spremna za usvajanje čitanja i pisanja. Čak ne je nužno djeca koja će imati disleksiju, ali spremno za čitanje i pisanje znači ovladati nekim od ovih dijelova jezika koje, evo, može biti naprosto zbog nedostatnog poticanja neka djeca neće usvojiti. Šteta koja se učini onog časa kada ih upišemo u školu, a da pri tome za to nisu spremna, je zaista velika. Nemjerljiva. Za roditelja, za dijete. Dakle, nema sustava, više nije lako izaći van. Kada je jednom dijete neuspješno, isto tako vrlo često se događa da ga taj neuspjeh naprosto dalje prati i da to postane jedna spirala u kojoj roditelji onda isto tako, nažalost, sudjeluju. Odgovornost je strahovita na nastavnicima koji nastoje nadoknaditi ovaj dio. I vjerujem da im je vrlo teško zato što količina gradiva sa kojom očekuju da mogu ići dalje s obzirom na ono što se od njih traži kao program i dio kurikuluma, zahtjeva zapravo spremnost. Kad dijete nije spremno,
nije dobro da propuštati. Puno toga može reći. Zapravo otići ukrivo. Tako je. Ako postoji, forsiramo. Evo, mi smo, dakle, postoji i na tržištu je i test spremnosti zapravo ovoga predvještina čitanja i pisanja koji jasno kaže zapravo gdje su neke granice oko vještina koje treba dijete imati, što sve od znanja treba savladati u smislu ovog dijela jezika, a da bi uspješno usvajalo čitanje i pisanje. Da. S obzirom da mi zapravo pričamo o ovim manjima, manjim naraštajima, djeci školske dobi, predškolske dobi, danas je situacija takva da ima jako puno studenata, dakle, koji su već svoju golgotu kroz školu prošli puno težim putem i puno težim načinom. Danas su uspješni studenti, neki od njih su uspješno završili. To mora biti silan trud uložen. Pa, dobro je što zapravo sada u Hrvatskoj postoje uopće podaci da studiraju unazad 5 godina od jednog projekta Europske unije, a evo i sada je u tijeku jedan projekt Europske unije koji zapravo je usmjeren na srednjoškolce. I evo, nekako idemo, ja bih rekla, obrnutim putem kad već nemamo puno o predškolskoj dobi, ali evo idemo obrnuto, pa bio je projekt sa studentima, sad je projekt sa srednjoškolcima, ne zato što ne bi bilo dobro u predškolskoj, nego smo nekako napravili dosta u predškolskoj i školskoj dobi. U školskoj dobi se najviše priča. U ovome se nije baš puno... Niti se znalo, niti se pričalo. Dakle, Hrvatska nije imala kriterije i ispadalo je da zapravo nijedan nemamo studenta. Ne postoji. Sa disleksijom nisu bili nigdje evidentirani. Onda je evo, projekt na Zagrebačkom sveučilištu pokazao zapravo da zaista postoje. Oni su se deklarirali, neki od njih su krenuli u jedan rad koji je zapravo osigurao nešto što su podaci o studentima uopće sa disleksijom. Danas podaci govore da, evo, recimo, da je zapravo teško i dalje reći, jer mnogi studenti dalje ne žele prilagodbe, tako da je brojku teško. Zapravo su oni, čini se, ušli u nekakav svoj ritam, našli nekakvu svoju metodologiju u kojom oni to rješavaju, pa onda nemaju potrebu mijenjati. Nadomjesne strategije su zapravo nešto što su jako očito razvili tijekom školovanja. Ja moram reći da je ono što je nekako moj dojam iz uglavnine studenta koja mislim da evo uglavnom dolaze kod mene, jer je tako evo Centar za rehabilitaciju, edukacijsku rehabilitaciju fakulteta mjesto na koje se zaista mogu javiti uvijek kad imaju potrebu to napraviti i našim gledateljima napominjemo da i oni zapravo mogu napraviti isto to. Dakle, mogu se javiti, mogu to provjeriti i ono što su pokazala zapravo ti svi podaci koji nekako evo, ja prikupljam, pokazala da su jako, jako važna podrška koju zapravo kao djeca su imali u kući. Dakle, ta roditeljska briga, angažman, koji, nažalost, u trenutku kad škola, ću reći, zakaže, ako dijete nema dobru podršku u školi, se svodio na ovaj individualni način rada, na veliku žrtvu roditelja. Prije svega mislim da su majke te koje preuzmu i da se uči strahovito puno. Međutim, tu je važno da te karakterne osobine tih studenata sadašnjih, bih rekla da su to upravo one koje bismo mi željeli da svi studenti imaju, ne samo oni. Dakle, ta jedna upornost, ta jedna marljivost, ta jedna spremnost da se ide do cilja, ta jedna razumna način da se prihvati imam teškoću. Iz tog razloga moram jako dobro planirati svoj život. Da su to neke presudne osobine koje su zapravo onda definirale. Međutim, kad postoji volja, to je dokaz da završavaju medicinu, završavaju, ne znam, pravni fakultet, završavaju likovnu akademiju. Dakle, nema, zapravo mislim da sad više teško da bih rekla da uopće ima fakulteta s kojeg se netko nije javio. Ja mislim da ste i vi zapravo svojim radom i trudom uspjeli skinuti stigmu velikim dijelom sa ljudi koji pate od poremećaja čitanja i pisanja, jer je prije 10 godina bilo prilično jasno da će takve ljude proglasiti intelektualno slabijima. Međutim, vrlo često danas su se djeca proglašavala bedastima i glupima. To su najčešće dvije riječi koje, nažalost, koje navode. Čak studenti to navode u ovoga podacima o kojima razgovaramo. Svakako mislim da je zapravo dobro što je evo, Zagrebačko sveučilište je napravilo jedan, ja ću reći, jedan veliki iskorak u smislu toga da je prihvatilo i izglasalo kao preporuku smjernice za izjednačavanje mogućnosti studiranja osoba sa disleksijom. Dakle, to nema obvezujući karakter, ali je, ja bih rekla, jako dobro što su nastavnici zaista sa sveučilišta pokazali veliku spremnost da prihvate ove nalaze i da se zapravo usmjere na to koje su prilagodbe koje pri polaganju ispita, koje ponekad studenti traže, ne uvijek,
prije svega recimo produženo vrijeme ili mogućnost da se nekoliko puta pročita nešto kako bi bili sigurni da su dobro razumjeli, da im to silno pomaže, što zapravo ne pokazuje nikakve, nema učinke u smislu toga da je nešto zaista savladano. Jo? Da, da. Tako da činjenica. U onom dijelu kompetencija to ne narušava, ali kažem zahtjeva zapravo evo tako, vrlo najčešća prilagodba je to produženo vrijeme za. I kakva su iskustva izlazali im u susret? Da, ja, evo, ja bih zaista pohvalila i mislim da su nastavnici Zagrebačkog sveučilišta zaista spremni pružati te prilagodbe i uglavnom je nekako ono što meni studenti kao povratnu informaciju daju i evo što inače, dakle mislim da su kolegice i kolege na dobrom putu ono, u smislu razumijevanja jer što je vrlo 20 godina da. Zapravo na, nije se uopće na sveučilištu govorilo o tome da šta sad s tom disleksijom jer Nije bilo, zapravo službeno nisu postojali studenti koji su od disleksije ali patili. Ali evo, zahvaljujući i velikom naporu i rekla bih i trudu uopće Uredu za studente sa invaliditetom koji je u svom dijelu zatražio zapravo da osobe sa specifičnim teškoćama učenja pa onda u tu kategoriju pripada disleksija imaju mogućnost dobivanja takvih prilagodbi da je tu napravljen veliki korak. Da, to je, meni djeluje onako prilično, rekli ste malo čas u svom izlaganju, kako zapravo ako imate disleksiju imat ćete je cijeli život. Da. Ali čini mi se da se silan trud zaista mora uložiti, evo da netko s disleksijom završi medicinu ili bilo koji, ne umanjujem težinu niti jednog fakulteta. Ja sam rekla zato da studiraju zaista svagdje. Ali kad danas čitamo o disleksiji, možemo pronaći kako su od disleksije patili recimo Albert Einstein, John Lennon. Dakle, to su sve redom ljudi koji su se ostvarili na svojim područjima i dan danas o njima govorimo. Prema tome, očigledno je da prepreka nema. Treba se samo na vrijeme javiti kako bi svome djetetu ili sebi olakšali život i zapravo učinili stvar puno jednostavnijom. A puno smo javnost osvijestili, to vjerujem je i vaša gostovanja na razno raznim tribinama, kongresima, radionicama, gdje god ste mogli, kamo su vas pozvali, vi ste uredno otišli, uvijek ste našli vremena. Ja mislim da je to opći nekakav trud svih onih koji se bave općenito. Rekla bih sa jedne svijesti da inače struka, logopedska struka kao takva je već nekako evo, zahtijeva zapravo to, taj napor i taj trud da se zaista tim mladim ljudima koje god dobi bile da se osiguraju nekakva dobri uvjeti za napredovanje. Mi smo jako spremni da svaku teškoću pokušamo razumjeti i ono što je negdje naša dužnost je zaista poraditi na tome da im se da prilika. Kad svako dijete doživite jako osobno, kasnije kad vam dođu, to je recimo dio ovog rada, ja radim inače i klinički. I kad je njegov napredak vaš kompliment i slične stvari. Kad ga vidite, onda zapravo onda to nije teško, onda je to jako lijepo kad dođu u nekoj fazi studiraju. Da, ili ne znam, rade nešto ili evo reći ću Ja sam imala davno prije jednog dječaka koji i ponekad sad se čujemo, on je sada odrastao čovjek sa svojom familijom. I on se javi svaki puta kad ima prijave. To je taj dio koji evo, pokazuje što sad disleksija me jako smetala u školi, ali da, to nije umanjilo. Ali ja znam živjeti s tim. To je zapravo smisao cijele ove priče. Zato i danas o tome razgovaramo. Da zapravo... Ali činjenica da evo, ovo što ste rekli, da netko osvijesti da će ga to prati cijeli život, to je drugačiji način mozgovnog funkcioniranja. On se zapravo manifestira u tom dijelu koji se odnosi na čitanje i pisanje. Ali on sa sobom nosi neke druge velike potencijale i jako je dobro ako se da prilika za te jake strane da se ona ostvari. Da. Neki među ljudima koji pate od disleksije govore i nekoliko stranih jezika. Ja ne bih rekla da pate, jer to nam je nekako... Oprostite mi, ja kažem, ali ne mogu reći samo da boluju. Imaju. Jednostavno je imaju. Da. Dakle, ona je nešto što postoji, oni s njom žive i govore nekoliko stranih jezika. Dakle, čini mi se da je u svakom znanju u kojem je baza jezik potreban silan trud i zato to tako danas forsiram, jer pretpostavljam da treba beskrajno cijeniti tu upornost i taj uloženi trud. Evo, prije ne znam koliko godina je bila jedna studentica upravo koja studira strane jezike, jedan od jezika, i ona je bila nešto, je bilo isto snimano i zapravo je to bilo stalno pitanje. Kako si ti sad koja nisi dobra u jeziku, kako ti to uspijevaš jezik savladati? I ona jako dobro se nosi sa time. To upravo pokazuje da zapravo te zapreke na koje smo navikli,
da činjenica da osvijestite ono što radite loše i pogrešno zahtjeva puno nadomjesnih strategija koje se jako daju dobro izgraditi. To nije jednostavno, jer ako znate da ste u nečemu jako loši, obično to ne dirate i da, ne idete se baviti. Maknete se i probate drugim smjerom, ali ovdje strane, je to gotovo neizbježno. Znate da nešto u tom jeziku, recimo, možete jako raditi dobro. Postoje oni koji jezik usvajaju temeljem jako dobrog slušanja. Neće naučiti možda čitati i pisati tako dobro i to će zahtijevati taj dio silnih napora za nadomjesne strategije. Ali mogu biti, recimo, aktivni i dobri slušatelji i jezik usvojiti jako, jako dobro upravo slušajući ga. I naravno, postići tu razinu ekspertnosti koja neće možda biti u čitanju i pisanju, ali će se nadomjesnim strategijama izjednačiti sa osobama koje evo, nemaju taj problem zvan disleksija. Odnosno. Da. Ono što mi se čini jako važno još u ovom području je svakako edukacija ljudi koji su zapravo oni prvi na fronti, na prvoj crti u ovoj priči. Kako zapravo to funkcionira kod nas? Onaj dio koji je nedostatan, bih rekla, je dio edukacije, odnosno prije svega bih rekla da je važno raditi na uopće osvještavanju važnosti pismenosti. Sada se zadnjih godina puno govori o PISA istraživanjima i o tome gdje je Hrvatska u odnosu na ostale zemlje u ovom. Ta svijest o pismenosti, zapravo o tome koliko je važno biti pismen, mislim da još ne zauzima dovoljno mjesto, jer sa time nije dovoljno ni ovo mjesto činjenice da znate da je čitanje i pisanje važno, ali ne ulažete dovoljno. To ne pokazuje dovoljnu brigu. Naravno. Ta rana pismenost je nešto u čemu vi možete puno toga učiniti. Edukacija, prije svega bih rekla, na razini odgojitelja, dakle onih koji su vrtički. Roditelja, naravno, u ovom dijelu koji sam rekla, jer to, evo, knjižnice često puta rade razne isto radionice kojima je udruženo sa logopedima rade neke tako edukativne programe za roditelje. Dakle, to su prva mjesta u kojima i neke struke koje bi evo mogle raditi na tome da zapravo budu još doeducirane. Ono što je svakako najvažnije, to su nam nastavnici. Mm-hmm. Nastavnici, prije svega ovi osnovnoškolci. Osnovnoškolska razina je, kako god gledamo sada, bez obzira što je srednjoškolska najveća, ću reći, rupa, ali još uvijek je najbolnija, iako znamo da imamo mogućnosti tog individualiziranog programa, mislim da još uvijek puno fali znanja o tome što to točno znači. Mi baratamo sa puno raznih pojmova, koje zapravo suštinski možda nastavnici ne razumiju, oni ih moraju provoditi i ja mislim da je tu jako važno raditi na edukaciji nastavnika. Srednja škola, rekla sam, sad spomenula sam projekt evo, koji kolegica Kelić zapravo radi u suradnji, zapravo i Europska unija to podupire. Srednja škola koja nam je problematična jer smo imali evo do nedavno samo jednog logopeda koji je bio zaposlen u srednjoj školi, to je u Zagrebu bilo i onda je zapravo teško očekivati da će naravno, jedan čovjek da na cijelu populaciju srednjoškolske djece u Hrvatskoj ne možete očekivati i to je zapravo ta svijest o tome a kako sada rade u gimnazijskom programu, to su teški programi, oni zaista jesu, oni su komplicirani, mogli bi razgovarati puno o programima, ali isto tako uz jednu dobru podršku i pomoć gdje evo svakako je važno da se i ti nastavnici i u strukovnim školama i u gimnazijama nekako doeduciraju i dobiju neka saznanja o disleksiji, mislim da se možemo jako pomaknuti. Ja vjerujem da se možemo pomaknuti jer su rezultati vašeg rada itekako vidljivi i do sada, tako da nema razloga da se ne pomaknemo stubokom još jače naprijed svi zajedno. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme, što ste naše gledatelje malo podučili i skrenuli pozornost na neke važne stvari vezane uz disleksiju. Ja vas pozivam da pogledate stranice Hrvatske udruge za disleksiju i ako ima bilo kakvih problema koje primijetite kod onih najmanjih, svakako olakšajte im život. Učinit ćete puno za njih. Hvala vam. Ja vam se zahvaljujem. Hvala vam, profesorice. Vas, dragi gledatelji, ostavljamo u jako, jako dobrom društvu u emisiji Isti smo. Danas je s vama udruga Slijepih Zagreb. A razgovarat će se o priručniku Slijepi i zaslon osjetljiv na dodir i rad u Android sustavu. Ostanite uz Isti smo. Mi se vidimo sutra u 16.30. Hvala vam. Doviđenja. Hrvatski proizvod za skladan dom. Prepoznatljiva kvaliteta. Jedinstven dizajn. I trajno zadovoljni klijenti. Za toplinu svakog doma. Grading namještaj.
dragi gledateljice i gledatelji. U današnjoj emisiji Isti smo. Bavit ćemo se radom Udruge slijepih Zagreb s posebnim osvrtom na priručnik Slijepi zaslon osjetljiv na dodir, rat u Android sustavu, kojeg je naša udruga danas promovirala. Sa mnom su u današnjoj emisiji Latica Mirjanić, izvoditeljica programskih aktivnosti Udruge Slijepih Zagreb i jedan od autora priručnika Zlatko Sobočan. U Republici Hrvatskoj, prema podacima Hrvatskog saveza slijepih, je oko 6000 slijepih osoba. Uključeni su u rad 26 udruga koje djeluju u okviru Hrvatskog saveza slijepih prema regionalnom principu. Da bi se postalo članom udruge pod Hrvatskim savezom slijepih, uzima se za granicu sljepoće definicija Svjetske zdravstvene organizacije, a to je definicija sljepoće od 5% ostatka vida na boljem oku. U Udrugu slijepih Zagreb uključeno je trenutno 1186 članova s područja grada Zagreba i Zagrebačke županije. Na taj način Udruga slijepih Zagreb otprilike uključuje 20% slijepih osoba u Republici Hrvatskoj. I dakle, za skrbi za različite potrebe tog članstva. Najveći problemi slijepih osoba u Republici Hrvatskoj vezani su uz osposobljavanje, obrazovanje, posebno kad su u pitanju mladi, nezaposlenost, kad su u pitanju mladi i članovi srednje dobi, kad su u pitanju starije dobi, članovi starije dobi, najveći problem je riziko od socijalne isključenosti. Udruga trenutno provodi 7 projekata. Ima 13 zaposlenih od članova stručne službe, psihologinje, socijalne radnice, administrativnog osoblja do osobnih asistenata i jednog videćeg pratitelja. Najprije ćemo nešto reći o programu povećanje društvene uključenosti slijepih i visoko slabovidnih osoba prema kojem je izrađen priručnik. Latice, možete mi reći kada je program započeo i koje su glavne aktivnosti tog programa? Program je započeo prije godinu dana. Financira ga Ministarstvo socijalne politike i mladih. I program je usmjeren na, ajmo reći tako, u dva smjera. Jedan je razvoj naših socijalnih usluga, a drugi je osiguravanje rehabilitacijskih aktivnosti našim članovima. I to je jako bitno jer nam je cilj sa programom osposobiti slijepe osobe za svakodnevni život, a i sa druge strane uključiti ih u život lokalne zajednice. Koliko je svake godine novih članova u Udruzi slijepih Zagreb? Pa, prosječno imamo 50 novih članova svake godine. Možeš nam opisati malo sam postupak prijema novih članova i usluge koje se nude članovima prema spomenutom programu? Dakle, osoba kada ju se uputi na udrugu, prvo se informira o članstvu i to je jedan mali kratki oblik savjetovanja. Nakon toga ide na komisijski pregled, odnosno liječnik procijeni da li je stvarno riječ o sljepoći ili ne. I nakon toga dolazi u udrugu po drugi put, kada u stručnoj službi može dobiti psihosocijalno savjetovanje i vršnačko. I isto tako upućuje se na centre za socijalnu skrb i druge institucije u svrhu ostvarivanja prava. I tu stvarno maksimalno pokušavamo olakšati osobama taj cijeli postupak jer je tu jako puno papirologije, jako puno dokumentacije. Često su postupci u više institucija za jednu stvar i to jednostavno ljudi
ma treba kontinuirana baš instrumentalna pomoć. Osim toga, imamo i novu bazu podataka u kojoj onda bilježimo potrebe osoba. Znači, nije isto ako osoba je oslijepila sa 27 godina, nije isto ako je oslijepila sa 68 godina. I unutar programa omogućavamo rehabilitacijske aktivnosti prema mogućnostima. Naravno, sve ovisi o financijama, ali jako nam je bitno na koji način osobu pripremiti za svakodnevni život, recimo. To je jedna aktivnost koju smo imali ove godine. Znači, osoba uči kuhati, peglati, spremati, slagati odjeću, brinuti se za svoje kućanstvo i ostale stvari. Osim toga, od nekakvih značajnih aktivnosti prema ovom programu ove godine imali smo kretanje sa dugim bijelim štapom i naglasak na neverbalnoj komunikaciji koju slijepi malo manje koriste pa ju treba vježbati i informatička znanja koja, eto, ne samo mladi nego i naši članovi treće životne dobi pohađaju te edukacije i koriste tehničku podršku, znači za sve te uređaje, tablete i za pametne telefone i računala stolna. Koriste pomoć pri instaliranju svih programa, pri korištenju tih svih poslije programa. A osim informatike, na koju ćemo se poslije vratiti, imali smo i razna predavanja i radno-terapeutske radionice i Brajevo pismenjavanje. Jedno, ajmo reći, natjecanje. Znači, osobe koje uče Brajevo pismo organiziramo svake godine, pa tako je prema ovom programu, jedno mini natjecanje gdje osobe čitaju tekst i ona osoba koja najljepše pročita, ima i najbrže i najljepše, dobiju se značajne simbolične ove nagrade, ali to jako puno ljudima znači. Da, na taj način nastojimo i popularizirati Brajevo pismo koje, tako, nažalost, među mlađima danas slabije stoji. Prema istom programu izrađen je i priručnik Slijepi zaslon osjetljiv na dodir rat u Android sustavu autora Hrvoja Katića i Zlatka Sobočana. Udruga je prije 2 godine prepoznala problem pojave novih pametnih uređaja od kojih je jedan velik dio članstva zazirao i postoji strah kod članova i nastojali smo im kroz edukacije u vidu radionica i predavanja približiti te uređaje. Kao iskorak u tom pravcu izdali smo u prvoj godini tog programa priručnik koji je danas promoviran. Zlatko, molim te, možeš li nam reći zašto ste se ti, Hrvoje, odlučili za priručnik koji govori o uređajima Android sustava? Android sustav i pametni telefoni i tablet računala pokazali su kao jeftinija rješenja i odličan komunikacijski uređaj koji uz aplikacije koje se mogu instalirati na njega pretvara se u jedno pomagalo koje slijepima može puno značiti. Uočavanjem da su sa tržišta nestali telefoni na tipke i velik strah ili predzir da se slijepi ne mogu koristiti uređajima koji nemaju tipke, došlo se do ideje da se napiše priručnik na jednostavan, razumljiv način uz što manje tehničkih podataka, a što više uz praktične vježbe i jednostavnim objašnjenjem radnji i postupaka kako te uređaje može koristiti bilo koja slijepa ili visoko slabovidna osoba. Gospodin Hrvo i ja smo, dakle, napravili priručnik kojeg smo podijelili u nekoliko poglavlja.
Možeš li nam upravo reći što priručnik sadrži? Dakle, podijelili smo priručnik u nekoliko poglavlja. Prvo poglavlje govori o Tollbacku. To je čitač ekrana koji je integriran u sam Android sustav. Njegova zadaća je da tekstualne informacije i sve druge informacije sa zaslona ekrana pretvara u govor. U drugom poglavlju smo govorili o uslužnom programu Brailleback. Dakle, to je isto jedna aplikacija koja je integrirana u Android sustav, a njezina zadaća je da informacije sa zaslona ekrana pretvara u Brailleovo pismo, da ih povezuje sa dakle, pametni telefon sa Brailleovim uređajem i na taj način mu omogućava dvostruku komunikaciju. Telefon, Brailleovi uređaj i Brailleovi uređaj i telefon. Pa pomoću Brailleovog uređaja mogu se čitati poruke, pisati SMS-ovi, mailovi, četati na Facebooku ili se na neki drugi način družiti i komunicirati. U sljedećem poglavlju smo objasnili sam Android sustav, dakle njegove dijelove, čemu služe, kako ih koristiti kao slijepa osoba, kako pristupiti pojedinim dijelovima telefona da bi se zadaci koje želimo obaviti obavili na jednostavan i što lakši način. U zadnja dva poglavlja obradili smo nekoliko pristupačnih aplikacija. Govorim pristupačnost u smislu da se slijepi i slabovidni s njima mogu služiti, a da im one za uzvrat daju određene prednosti ili zamjenjuje neko pomagalo. U zadnjem poglavlju smo obradili nekoliko telefona koji cijenom ne prelaze neki veliki iznos, ali slijepima mogu biti od koristi i testiranja su pokazale da nam mogu biti, da su nam dostupne sve njihove opcije i mogućnosti. U kojem obliku je priručnik objavljen? Priručnik smo objavili u digitalnom obliku, u Word i PDF formatu. Napravljen je prema međunarodnim, odnosno svjetskim preporukama za pristupačne e-dokumente, e-knjige i e-publikacije. Dakle, to je dokument koji omogućava da ga se čita uz pomoć bilo kojeg čitača ekrana. Bilo da se radi o Android, Windows ili nekom drugom sustavu operativnom. Isto tako da vizualno izgleda lijepo za osobe koje nemaju oštećenje vida. Dakle, priručnik sve osobe dakle, s oštećenjem vida mogu preuzeti u ovom obliku kojem je Zlatko govorio na stranicama Udruge slijepih Zagreb. Zlatko, možeš li nam nešto reći o aplikacijama koje slijepim osobama zamjenjuju na Android uređaju mnoga vrlo skupa pomagala, a koja su opisana u priručniku? Pa spomenuo bih aplikaciju Color ID. To je aplikacija koja prepoznaje boje i daje nam informaciju o kojoj se boji radi. Dakle, kada se pokrene aplikacija, ako se kamera telefona usmjeri na majicu, telefon će izgovoriti bijela majica, crvena boja, žuta, šarena. Isto tako može se na bilo koji predmet, ako se usmjeri na list papira, reći će bijela podloga sa tamnim mrljama ili slično. Aplikaciju za prepoznavanje predmeta zove se TapTapSee. Omogućava da fotografiramo bilo koji predmet, a dobijemo opis tog predmeta. Naprimjer, slikamo li stol, aplikacija će za nekoliko sekundi reći stol smeđe boje i ako ima neki predmet, na njoj reći će o kojem se predmetu radi. Aplikacija za GPS navigaciju i orijentaciju omogućava da kada se krećemo na otvorenom prostoru po ulicama, mjestima, da nam kaže adresu i ulicu tog trenutne lokacije gdje se nalazimo. Spomenuta je aplikacija DotWalker
koja osim informacije gdje se nalazimo omogućava slijepoj osobi da ga navodi od točke A do točke B uz kratke komentare koje sami navedemo ili koje smo razmijenili s drugima. Spomenuli smo u priručniku aplikaciju Voice Aloud Reader, a to je aplikacija koja omogućava čitanje digitalnih dokumenata. Zanimljiva je zbog toga što omogućava da navigaciju po dokumenta od riječ po riječ, odlomak po odlomak, naslov, stranica, početak, kraj. Dakle, vrlo je fleksibilno u smislu kretanja. Ako nam treba pročitati trenutni red, pomaknuti se gore, dolje, to se može napraviti uz vrlo malo, vrlo lako. Dakle, u svakom slučaju, Zlatko, riječ je o aplikacijama koje će povećati kvalitetu života slijepim osobama i omogućiti im da budu što samostalnije u svakodnevnom životu. Tako je. Dakle, ne samo to, nego kao što je prepoznavač boja, GPS navigacija, to takve aplikacije, odnosno postoje posebni uređaj koji su često i odnosno još uvijek su skuplji nego sam telefon i aplikacija na telefonu. Hvala lijepo, Zlatko. Na kraju još jednom bi istakli da je ovaj priručnik izrađen prema programu uz potporu Ministarstva socijalne politike i mladih. Isto tako, izdavanje priručnika su poduprli teleoperateri VIPnet i HT. Oba velika teleoperatera će objaviti tekstove o priručniku i poveznicu na našu web stranicu, tako da sve osobe s oštećenjem vida koje uzimaju uređaje kod njih mogu preuzeti priručnik. Ujedno je VIPnet i pomogao izdavanje priručnika sa nekoliko uređaja koji su služili za testiranje i edukacije članova. Dragi gledatelji i gledateljice, zahvaljujemo na vašoj pozornosti. Zahvaljujemo se i Z1 televiziji što smo u današnjoj emisiji mogli predstaviti rad Udruge Slijepih Zagreb i promovirati priručnik kojeg je udruga danas objavila. Hvala vam lijepa i doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.